svima. Evo, hvala vam što ste došli. Iznimno mi je zadovoljstvo pozdraviti danas s nama predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića sa suradnicima. Pozdrav upućujemo ministru unutrašnjih poslova, gospodinu Davoru Božinoviću. Kaže, kolega Budiša, grad Split sa planiranjem kasnije 2 do 3 godine iza. Kaže gradonačelnik, često živimo u vremenu 4. industrijske revolucije i ukoliko mi ne radimo pravi korak prema budućim radnim mjestima, većina njih će biti ono na što se zove digitalno društvo, digitalna nećemo dalje. Dobar dan. Sobe i vjerujemo da će ovaj dom biti zbog svim europskim domovima, a s obzirom na svoju lokaciju kao što je 1200. Ne, 1200. 1200, zato što je dole, 1200. A svakako i osobno.